Želite li vidjeti top 10 najboljih prijateljskih pasmina pasa na svijetu? Postoje razni kriteriji i razne liste za najbolje prijateljske pse, tako da ova lista ne mora biti nužno najtočnija. Prijateljski psi su oni koji imaju karakteristike, prijateljska nastrojenost prema svima, jednostavnost za početnike i dobar temperament. Pogledajmo sada top 10 najboljih prijateljskih pasmina pasa. Na 10. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Cavalier King Charles Spaniel. Cavalier King Charles Spaniel je vrlo popularna mala pasmina pasa. Ovi prijateljski psi su dobri za obitelji s i bez djece. Cavalier King Charles Spaniel psi su neustrašivi, društveni, razigrani, ljubazni i strpljivi. Također se vrlo lagano adaptiraju na život u gradu ili selu. Na 9. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Beagle. Mali Beagle psići su izuzetno lijepi, slatki i pogodni za obitelj. Vrlo su znatiželjni, uživaju u društvu te se vole igrati s djecom. Beagle psi su prijateljski nastrojeni, zaigrani, znatiželjni i odlučni. Na 8. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Border Collie. Border Collie je jako popularna pasmina i nadaleko poznata po svojoj inteligenciji. Naime, radi se o najpametnijim psima na svijetu. Border Collie psi su pametni, energični, odgovorni, oprezni i uporni. Ovi psi zahtijevaju jako puno fizičke aktivnosti te će uživati u druženju s djecom i drugim životinjama. Na 7. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Newfoundland. Newfoundland pasmina ima nježni temperament i jako su dobri kućni ljubimci. Oni vole djecu, žele udovoljiti vlasnicima i najsretniji su kada su s obitelji. Newfoundland psi su nježni, inteligentni, odani i smireni. Iako su veliki i jaki psi, svojim nježnim i smirenim temperamentom mogu biti jako dobri kućni ljubimci. Na 6. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Mops. Slatki mali Mops pas je kućni ljubimac koji je uvijek razigrani i prijateljski nastrojeni prema svima što ih čini popularnom prijateljskom pasminom pasa za obitelj. Mops psi su inteligentni, tvrdoglavi, društveni, razigrani, pažljivi i tihi. Jako su miroljubivi, vole slijediti svoje vlasnike i biti u centru pažnje. Na 5. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Mađarska Vižva. Mađarska Vižva je vrlo osjećajni pas koji se brzo poveže s vlasnikom, djecom i strancima. Zahtijevaju puno vježbe i žele biti cijelo vrijeme s vlasnikom. Mađarske Vižve su ljubazne, odane, energične, tihe i nježne. Iako su Vižve vrlo tolerantni psi, preporučuje se nabava ovih pasa za djecu kada malo odrastu. Na 4. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Irski Setter. Irski Setter je jako dobar obiteljski kućni ljubimac. Zašto? Ova pasmina pasa voli djecu, druge pse i strance. Također su vrlo aktivni psi koji zahtijevaju puno fizičke aktivnosti. Irski Setteri su živahni, ljubazni, neovisni, energični, druželjubivi i razigrani. Njihov dobar temperament čini ih izvrsnim terapijskim psima u bolnicama, domovima za umirovljenike i školama. Sada slijede top 3 najbolje prijateljske pasmine pasa na svijetu. Spremni? Na 3. mjestu liste najboljih prijateljskih pasmina pasa na svijetu nalazi se pasmina Poodle pas. Poodle pas nadaleko je prepoznatljiv po svom izgledu, odnosno vrlo lijepoj frizuri. Ipak radi se o izuzetno pametnim, dobrim i prijateljskim psima. Vrlo brzo se sprijatelje sa svima, a posebno uživaju u raznim sportovima i druženju s obitelji. Poodle psi su pametni, poslušni, odani, oprezni i energični. Ovaj izuzetno dobri temperament čini ih vrlo pogodnim psima za obitelj, djecu, prijatelje i vas. Na 2. mjestu liste najboljih prijateljskih pasmina pasa na svijetu nalazi se pasmina Labrador Retriever. Labrador Retriever psi dominiraju duže vremena na ljestvici najpopularnijih psa na svijetu. Njihov lijep izgled i izuzetno dobre karakteristike čine ih dobrim kućnim ljubimcima za početnike, obitelji s i bez djece. Labrador Retrieveri su prijateljski nastrojeni prema svima, miroljubivi, druželjubivi, privrženi, energični i razigrani. Ovo je jedan od najboljih obiteljskih psa na svijetu s kojim ne možete pogriješiti. Najbolji prijateljski pas na svijetu je Zlatni Retriever.
Zlatni retriver je veliki pas koji nije pogodan za psa čuvara jer je izuzetno nježan, dobar i voli pomagati ljudima što ga čini odličnom pasminom pasa za obitelji. Ovi psi vole se igrati i družiti s ljudima što ih čini pogodnima za dječje prijatelje. Zlatni retriver psi su odani, razigrani, ljubazni, samouvjereni, prijateljski nastrojeni prema svima, pametni i pouzdani. Ovi psi također vole raditi, te se koriste kao psi vodiči za slabovidne i slijepe osobe, te kao psi za traganje i spašavanje. Ako odabirete ovog psa za obitelj, djecu i prijatelje, zasigurno nećete pogriješiti. Dakle, kada je u pitanju odabir psa, zasigurno vas interesiraju najbolji prijateljski psi za obitelj, djecu, prijatelje i vas, zar ne? Psi su odlični kućni ljubimci i najčešći njihov odnos prema vama i obitelji upravo ovisi o vašem postupanju prema njima. Kao što sam to napomenuo na početku videa, ova lista ne mora biti nužno najtočnija. Postoji još puno pasmina pasa koje su dobre i koje zasigurno mogu biti prijateljski, miroljubivi i dobri kućni ljubimci. Želite li vidjeti više? U opisu sam pripremio za vas linkove na top 10 najobojitijih, najagresivnijih, najopasnijih, najljepših, najpametnijih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!